Lijep pozdrav svima. Danas ću vam pokazati recept za vojnički grah koji sam dobio baš od vojne kuharice u mirovini. Ali prije nego što počnem, najprije bih htio razbiti mit o vojničkom grahu. Dakle, vojnički grah je bio najjeftinije jelo sa vrlo malo mesa, vrlo malo povrća, umjesto ulja se koristila mast, na svoj kultni status je dobio zahvaljujući vještim kuharima koji su sa pravim balansom začina stvarali remek dijela. Ako i dalje želite vidjeti recept, ostanite sa mnom. Za vojnički grah će nam trebati 500 g graha, tetovca ili šarenog, 250 g crvenog luka, 250 g slanine skupa sa kožom, 150 g mrkve, 2 češnje češnjaka, sol, papar, mast te za zapršku brašno i crvena paprika. Najprije ćemo staviti kuhati grah. Kad voda proključe i kad se digne pjena, grah ćemo procijediti i ostaviti sa strane. Sada ću u većem loncu otopiti mast. Zatim ću dodati crveni luk. Mrkvu. Češnjak. I sitno sjeckanu slaninu. Nakon što smo sve pirjali 15 minuta na srednjoj vatri, dodat ću grah i 2 litre vruće vode. U grah ne treba dodavati previše vode, nego će se dodavati postepeno u kuhanju. Sada ću sve promiješati. Poklopiti i kuhati 2 sata na laganoj vatri. Začine ću dodati pred sam kraj kuhanja kada slanina pusti svoju sol. Nakon 2 sata kada je grah kuhan, izvadit ću kožicu, a zatim dodati začine. Sol, vegeta i papar. Zatim ću u grah dodati kobasice. I dok se grah krčka zadnjih 15 minuta, napravit ću zapršku. Zatim ću dodati zapršku u grah. Kuhati još 10 minuta i grah je gotov.